ovako, jedan kontrolni test iz poznavanja Turbo Folka. Prvo pitanje, nabrojite pet pjesma Vesne Vukelić Vendi. Sa kim je prvo od pjevačica Karleuša došla u sukob? Naziv prvog albuma Seki Aleksić. Kako se zvao prvi muž Nataše Bekvalac? Ime čerke Šabana Šaulića, prve. Album koji je snimio za ZAM Nino Rešić, prvi album, kako se zvao. Dakle, možete sam brojati sada pet pjesama brzog. Naredna pitanje koje ne možete znati je kome je Ceca posvijetila pjesmu Prođi sa mnom kroz crveno. Onda osmo pitanje. Mile Kirčić je bio član kog benda na početku svoje karijere? Sljedeće pitanje. Najbolja prvi hit Feri Davdića je prvi album koji je snimio Halid Muslimović, zvao se kako? Nadimak kog pjevača je